Igrači malo nogometnog kluba Osijek počeli su pripreme za novu sezonu koja će ovog puta krenuti kasnije, tek 18. listopada zbog sudjelovanja najbolje hrvatske futsal reprezentacije na svjetskom prvenstvu u Uzbekistanu. Osječki je klub dobio novog sponzora pa su sukladno financijskim mogućnostima realizirani brojni dolasci u njegove redove. Momčad je preuzeo novi trener Talijan Carmine Tarantino, a uz njega momčad je dobio 6 novih igrača koji bi trebali biti istinska pojačanja. U Osijek se iz Dubrovnika vratio Gordan Durančić, a osim njega još su stigli talijanski vratar Riccardo Ditano, Slovenci Nate Hozjan i Emermi Bukovec, te dva Brazilca Mateus Denner i Everton Cardoso Galo. Novi trener Tarantino na raspolaganju će imati ukupno 16 igrača u novoj natjecateljskoj sezoni.